Inženjer Božo Marković je rođen u Hrvatskoj, a najveći dio svog života je proživio u Argentini. Dobar dan, gospodine Marković. Recite nam, gdje ste vi rođeni? Ja sam rođen u Cetinskom krajini, Turjaci, Kosinje. Aha, Kosinja. I kad ste došli u Argentinu? Došao sam godine 1962. Jeste li došli sami, sa obitelji? Došao sam sa jednom rodicom i čitava obitelj je ostala tamo. A zbog kojih razloga, kako ste odlučili doći u Argentinu? Razlog je jednostavan. Godina 62. bila je teška situacija u Dalmatinskom Zagori i dobro, kako sam imao strica ovdje koji je došao 28. godine, mislim poslije smrti Radića 29. I onda on je imao djeci i odlučio je da dovede jedno dijete od svakog brata. Ja sam od jednog brata, a rodica je od drugog brata. Onda smo došli ovdje i tako on je bio sam. I dobro, i kako su bila prva vremena ovdje, kako ste se naučili, koliko ste godina imali kad ste došli ovdje? Imao sam 15 godina, situacija je bila jako teška. Mislim, moja situacija privatna, prilagodi se na ovim uslovima života ovdje u Argentini. A dobro, ekonomska situacija koju nisam imao u domovini, ovdje je bila dobra, izvrsna, rekao bi ja. I čak mislio sam ovako, sanjao da se vratim u Hrvatsku, ali to je bilo nemoguće jer, kako kažem, situacija je bila teška tamo i ovdje se moglo nešto stići. I naučio sam jezik u 2-3 mjeseca i onda sam nastavio školu. Dobro, vi ste študirali, gdje ste študirali, što ste danas po struci? Tamo sam završio osmoljetku, ovdje sam došao, dao ispite koje sam trebao dati španjolskoga i politički, mislim, koji se tamo nije moglo, ovdje se učilo, to sam dao te ispite iz engleskog, jer u Hrvatskom sam učio njemački. I onda sam poslije 2 godine kad sam završio veliku maturu, pošao sam na fakultet. I po zanimanju završio sam inženjeriju kemije i poslije sam još godinu dana študirao nuklearnu struku. I dan danas radim u argentinskim nuklearkama. Rekli ste da ste se kanili vratiti u Hrvatsku, jeste li se ipak vratili barem u posjetu? Da. Vratio sam se godine 1981. Zahvaljujući fakultetu, nekako smo organizirali i išao sam sa ženom i 2 djece. Danas ima 4. To je bio prvi moj povratak u Hrvatsku, a poslije sam išao dosta puta, ja mislim već 8 puta, hvala Bogu da sam mogao to napraviti. A bili išli živjeti u Hrvatsku? Da. Sigurno. Ja sam nastojao nekoliko puta da izvidim tu situaciju, jer godine 88. kad sam bio po drugi put, ja sam vidio da se okreće, da će Hrvatska biti slobodna i tako dalje, to svi znamo kako je išlo. Nije bilo moguće jer ipak djeca su tu narasla, počeli su svak svoje i nisam uspio. Nije bilo lako ipak naći posla, dobro, ja sam trebao vratiti da ostanem tamo da tražim, ali rastaviti obitelj nije bilo moguće, žena nije mogla, mislim, i djeca nisu se slagala jer bio je teško promijeniti njihov život. Onda sam promislio, ako sam ja emigrirao, zašto oni trebaju sada? Onda bolje da ja malo se strpim i da bude tako na miru. A ipak svako toliko, mislim, putovao Hrvatsku, hvala Bogu. Evo, vi ste jako dobro zadržali hrvatski jezik, a djeca, da li one govore hrvatski? Evo ovako, najstarija kćer govori dobro, prilično, bila je nekoliko mjeseci i nastoji da govori. Drugi govori, ali malo manje, treći još manje, a četvrti razumije, ali govori jako malo. I to tako ide, život teče brzo, jer oni su stariji bili 2 puta u Hrvatsku, onda su nekako naučili. Nek se ostane 2 mjeseca jer se nauči, imam tamo brata i on jako dobar s njima i onda ih nauči dobro.
Sad znamo da vi sudjelujete u Hrvatskom domu dok sudu u predgrađu Buenos Airesa, bili ste čak i predsjednik tog doma. Pričajte nam malo o vremenima kad ste vi bili predsjednik i tajnik tog doma i recite nam koje su današnje aktivnosti tog kluba. I dobro, kad je bio preokret u Hrvatskoj, počeo 89. već da smo se počeli masivno sastajati u Hrvatskom domu, imali smo zbor, plesnu skupinu i tako, i mnogo je se toga radilo, jer ljudi su bili onda uzbuđeni, Hrvatska nas je trebala, onda smo kao svi dobrovoljni prilog za Hrvatsku skupljali, slali sve i bilo nas je mnogo. Dan danas već je to malo teže, već se to kao malo opustilo, ali ipak sastajemo se svako toliko u domu, a kažem da je to jako manje. Što se tiče doma, najveća je veselje bilo kad je 1994. došao predsjednik Hrvatske, to je bilo uzbuđenje, to se ne može opisati, to imamo snimljeno, imamo slike, imamo sve, to je bilo veličanstveno. Da, bio je jedini dom u Argentini gdje je bio predsjednik Tuđman, je li tako? Jest. I on je želio doći tu jer je tu je bio najstariji dom koji je stvoren, organiziran 23. godine kao dalmatinski, najviše je bilo dalmatinaca tu. Poslije se pretvorio, mijenjao ime 2-3 puta, ali ipak je uvijek ostao kao hrvatski dom, jer prije su bili isto i Poljaci, Krajinci, tako, a najviše je bilo dalmatinaca. I 23. godine, evo kažem, i bio je ogranak Stjepan Radić isto tu. Onda, dobro, to je naš predsjednik želio baš da bude to mjesto gdje je bio ogranak Stjepan Radić. Dobro, vraćajući se sada malo na Hrvatsku, evo približavaju se predsjednički izbori i dobro, koji dojam imate vi od ovih izbora, kako mislite da će izbori utjecati i na Hrvatsku i na Hrvate koji živimo izvan Hrvatske? Ja mislim, kao u Hrvatskoj nije bilo toliko, skoro 50 godina izbora, uvijek bilo jedno te isto, da trebamo sudjelovati svi, od najstarijeg do najmlađeg. Iako stariji, na primjer, ne znam koliko, poslije 75 godina nije potrebno da glasaju, trebaju da glasuju. Da svak glasuje za onoga koji, za onog, mislim, predstavnika što on misli da će biti najbolje za Hrvatsku. Ali trebamo sudjelovati, jer to je nešto neopisivo. Jer da toliko vremena nismo glasali, sad možemo to napraviti, ne možemo ispustiti to priliku. Jer ne možemo ostati doma i kazati, dobro, šta me ne briga, svi su isti, to nije istina. Trebamo se naučiti na demokraciju, još se nismo naučili, to je jako važno. I za nas ovdje u dijaspori, jasno da je važno. Ja ne znam, nekad govore da nije potrebno da mi glasujemo jedno i drugo i treće, ali ja mislim da je potrebno. Mi trebamo domovinu, mi imamo tamo korijene i trebamo da budemo povezani sa domovinom i to preko našeg predstavnika. Treba da imamo jednog predstavnika u Saboru i da preko njega iskažemo naše mišljenje, što mi želimo, što mi trebamo i tako dalje. Dobro, gospodine Marković, ja vam puno zahvaljujem za vaše riječi, jako zanimljivo je bilo slušati vas, puno vam hvala. Dobro, hvala tebi na ovoj intervju. Dobro, Bog.